Mi sad krećemo dalje. Doktorica Marković-Vukadin će nam predstaviti integraciju rješenja temeljenih na prirodi u strateške i upravljačke dokumente, prilagodbe urbanih i periurbanih cjelina klimatskim promjenama. Hvala vam. Evo, osim mene prezentirat će moja kolegica Ilona Matotak, tako da ćemo malo se podijeliti. Evo, nas dvije smo došli kao nekakvi uljezi iz sektora turizma, ali nećemo govoriti o turizmu kao nekoj aktivnosti koja je poželjna u zaštićenim prirodnim područjima, ne da Bože, šalim se. Pričat ćemo ponajviše zapravo kako urbanim i periurbanim zapravo sredinama je moguće kroz rješenja utemeljena na prirodi pridonijeti kvaliteti prilagodbe zapravo klimatskim promjenama na primjerima 4 odabrane destinacije iz naših projekata znanstvenih i europskih koje vodimo, Commitmenta i Interreg Euromed projekta Nature for Climate Change. Što se tiče klimatskih promjena i urbanog konteksta, mislim da ovdje u uvodu ne moram previše duljiti, da je u urbanom kontekstu upravo najveći izazov na koji način se prilagoditi urbanim područjima koje su iznimno izložena, od toplinskih otoka do bujičnih poplava, ekstremnih nevremena, oštećenja infrastrukture koje iz toga proizlaze, pa naravno i do suše i stresa za urbane ekosustave koji su itekako aktivni i tu postoje. Svakako, osim urbanog konteksta, jako je bitno promišljati o periurbanom kontekstu koji sad je spominjan, gdje imamo jednu još dodatnu opterećenje tog prostora koji je dijelom urban, dijelom je prirodan dio, međutim gdje se često događa u posljednje vrijeme posebice urbanizacija koja nije kvalitetno osmišljena, koja nije kvalitetno provedena i samim time da imamo velike nove površine koje su betonizirane ili sa sličnim materijalima poput asfalta obložene i na taj način zapravo dodatno je uništena njihova mogućnost da se prilagode klimatskim promjenama. Zato je jako bitna ta uloga zaštićenih prirodnih područja i u urbanim i periurbanim područjima koje možemo promatrati kao nekakvu tampon zonu između urbanizacije prirodnih sustava, kako god je to moguće. Upravo stoga jest i bitna ova područja gdje se mogu pronaći i definirati ih kao nositelji ekosustava, ali svakako je jako bitno njihov potencijal u budućnosti, nadamo se, za integraciju u urbane politike, ali rekla bih i druge sektorske politike, posebice recimo turizma, poljoprivrede i tako dalje, koje bi nam omogućalo kvalitetnije korištenje tih prostora, ali i onda kvalitetniju prilagodbu klimatskim promjenama. Što se tiče ono što je zapravo naš istraživački jaz, na što smo se fokusirali, su takozvana nature-based solution, to jest na hrvatskom rješenju temeljena na prirodi, koja se kroz znanstvenu literaturu učestalo koriste, rade se sve više kroz praktične smjernice i tako dalje. Međutim, kada se sve to sagledava, to je najčešće na razini pilot projekata, EU projekata kojima sami sudjelujemo i tu već izaziva jednu frustraciju gdje vidimo da sa završetkom projekta tko će to dalje provoditi. Nestaće financiranja i samim time je upitano ukoliko ne dođe do implementacije, a ako i dođe, ko će se baviti održavanjem tog rješenja koje je implementirano na terenu. To je nekakva frustracija s koje proizlazi zapravo ovo istraživanje, gdje smo pokušali zapravo vidjeti na koji način se sistemski rješenja utemeljena na prirode provode kroz različite upravljačke i operativne dokumente koje gradovi i općine moraju obvezni su donositi, a i u njih zapravo stavljati mjere koje će biti usmjerene na prilagodbu klimatskim promjenama. Velik je tu diskontinuitet između znanstvenih spoznaja, između zapravo prave planarske prakse i upravljačkih dokumenata. Mi smo krenuli s ove, recimo, najjednostavnije razine koje može se prvo analizirati, to je upravljačkih dokumenata. U drugoj fazi istraživanja ćemo se posvetiti toga što smo sad utvrdili kroz upravljačke dokumente, da na terenu vidimo operativnost provedbe mjera iz upravljačkih dokumenata. Što se tiče rješenja utemeljena na prirodi, bitno je zapravo naglasiti, one ne moraju biti nužno zamjena za nekakva tehnološka rješenja koje su se prijavila kao prilagodba klimatskim promjenama, ali je takako bitno da su to intervencije koje ne koriste samo prirode, već isto tako i društvo unutar tih prirodnih zajednica ili urbanih ili periurbanih zajednica, gdje one imaju tu multifunkcionalnost, gdje možemo sagledavati njihovu korist za cjelokupne ekosustave ili barem parcijalne dijelove, dugoročno
su isplativije, iako kratkoročno znaju biti skuplje, što izaziva određenu isto, rekla bih, nesklonost njihovoj implementaciji. I jako je bitne su u svim, naravno, rizicima i hazardima koji se povezuju sa klimatskim promjenama. Nisu moguće sve svugdje se implementirati, da se ne zavaravamo, jer neke mogu biti iznimno zahtjevne, skupe, poput, ne znam, restauracije dina, da bi smanjile eroziju. Neke mogu biti neke svakodnevne koje vidimo, poput uzeljavanje sadnje drveća, stvaranje urbanih vrtova ili slično, koji su nekakvi jeftiniji i prilagođeniji načini upravo u urbanim cjelinama, ali u svakom slučaju cijeli taj koncept dugoročno ima najveće koristi jer služi ne samo prilagodbi klimatskim promjenama, nego i djelomično, barem restauraciji postojećih prirodnih i urbanih staništa. Kada govorimo o upravljanju i ono što smo krenuli analizirati, postoje različite razine upravljanja na razini Europske unije, svijeta, pa je tako i Hrvatske, od sektorskih upravljanja pa do generalnih zapravo dokumenata koji određuju razvoj općina, gradova ili regija, pa do različitih planova i razvojnih planova za zaštićena prirodna područja koje nam nisu bili sad fokus naše analize, ali i naravno tu je veliki problem što su ti planovi učestalo, veliki je njihov broj, njihova preklapanja se pojavljuju, međutim često su fragmentirani, djelomično barem neusklađeni, često unatoč tome što trebaju pokrivati više sektora, ako nisu sektorski planovi, su sektorski orijentirani, tamo gdje je turizam bitan, sve se odnosi u nekakvom generalnom planu na turizam i u njima je ono što je odmah se prepoznalo nedovoljna operacionalizacija nature-based solutiona. Temeljni cilj istraživanja je bilo zapravo da analizirati integraciju tih rješenja temeljenih na prirodi u strateške i upravljačke dokumente. To će kasnije kolegica prezentirati. Za sve naše 4 pilot destinacije odabrali smo zapravo 3 tipa dokumenata. Jedan tip dokumenata je razvojni strateški dokumenti za općine i gradove, za 4 općine i gradove koje smo odabrali. Drugi tip dokumenata su dokumenti koji se odnose na klimu i prilagodbu klime. To je naravno vrlo rascjepkano i raznoliki su dokumenti jer većina naših gradova i općina nema donesene strategije prilagodbe klimatskim promjenama, nego imaju eventualno nekakve dokumente koje se odnose na procjenu rizika od prirodnih nepogoda, nesreća, požara i tako dalje, pa smo onda morali tu malo se dovinuti, zapravo otkriti koji su tu najrelevantniji i za svaku smo, s obzirom da smo ipak iz područja turizma, uzeli još i u obzir i sektorski plan, to je strategiju razvoja ili plan upravljanja turizmom, ovisno koje što općina ima, da bi ih vidjeli u jednom sektoru koji se deklarativno jako busa u prsa da je zainteresiran za očuvanje prirode i zapravo njezinu, ako je moguće, i unapređenje, u kojoj mjeri su uopće takva rješenja prepoznata. Tako da su to 3 temeljna skupa dokumenta koje smo uzeli u obzir, gdje smo onda kroz zapravo specifične zadatke da vidimo uopće postoje li MBS u tim dokumentima, kakve su tu mjere, da li su one konkretizirane ili su samo načelno spomenute, da probamo usporediti njihovu stratešku i operativnu razinu. Jako je bitno ovdje naglasiti da smo naravno prethodno onda išli analizirati strategiju prilagodbe klimatskim promjenama, Zakon o turizmu, Zakon o zaštiti prirode, Zakon o prostornom planiranju, Zakon o strateškom planiranju, gdje naravno da se nature-based solution spominje po najvišoj strategiji prilagodbe klimatskim promjenama 25 puta, slabo operacionalizirano, ali se spominje. O Zakonu o prostornom planiranju se spominje 16 puta, ali ne znam zašto, da vam budem iskrena, s kojom funkcijom, čisto da se popuni tekst najčešće. U strategiji nacionalnog razvoja turizma, Zakon o turizmu se spominje, zna se, 0 puta, isto tako u Zakonu o strateškom planiranju, koji je doduše jedan vrlo generalni dokument koji se odnosi na strateško planiranje vrlo različitih razina. Kolegice, ona uskočite i moramo požuriti. Evo kratko onda o metodologiji. Znači, metodologije koje smo primjenjivali bili su prvenstveno kvalitativna analiza sadržaja dokumenata, zatim komparativna analiza i interpretativni pristupi. Znači, proveli smo analizu kroz 3 razine, normativnu, stratešku i provedbenu, kroz one dokumente koje je već kolegica prije spomenula i na 4 pilota, znači prvi je bio grad Krk, zatim općina Pakoštane, Sali i Sveti Martin na Muri. Zapravo smo tu analizu sadržaja dokumenata proveli kroz ovu tablicu, odnosno matricu na desnoj strani ekrana.
kroz 3 dimenzije. To su bile konceptualna integracija, funkcionalna povezanost i operacionalizacija i provedbeni kapacitet. Kroz kriterije koji su od A1 do C5, znači koji je 12 kriterija i onda smo ih označili bodovno od 0 do 1, odnosno 0 do 2. Znači 0 je da uopće element nije elementa nema, a nije Bože, ne vem sjetiti jedne riječi. Prisutan, da. A 1 ako je djelomično prisutan, a 2 ako je u potpunosti prisutan. I ovo su rezultati. Znači prvo strategija razvoja, odnosno plan razvoja, plan ukupnog razvoja. Dolje možete vidjeti koje smo to točno uzeli strategije, odnosno dokumente. Dokumente koje smo uzimali su trenutno aktualni ili oni koji su zadnje donešeni. Možete vidjeti da su neki, evo recimo kod Pakoštana do 2020. no to je zadnji dokument takve vrste koji je bio donešen pa smo njega uzeli u obzir. Kod ove skupine dokumenata možemo vidjeti da se ističe općina Sali koja evo ima 16 od 17 ukupno bodova, dok recimo općina Sveti Martin na Muri nisu toliko integrirane NBS solutions u sam dokument. Zatim su dokumenti vezani uz turizam. Tu možemo vidjeti da se ističe općina Pakoštane koji eto očito jako dobro ima integrirane te NBS solutions u svoj dokument jer ima 100% rezultat, odnosno 17 skoro 17, dok opet evo općina Sveti Martin na Muri nešto slabije. I treća i zadnja vrsta dokumenata su planovi prilagodbe klimatskim promjenama, odnosno i procjena rizika od velikih nesreća, ovisi koji smo dokument uzimali u obzir. I ovdje se ističe grad Krk, dok su ostali dokumenti evo nešto manje imaju integrirani NBS. I ovdje možemo vidjeti rezultate usporedne, znači među tipovima dokumenata i naših pilot područja. I ovdje smo stavili, odnosno izračunali IA-NBS, odnosno indeks koji smo sumirali kroz one 3 dimenzije, smo zbrojili bodove, podijelili s ukupnim brojem bodova, znači 17, i dobili smo taj indeks koji smo onda stavili u, kao što vidite na donjoj desnoj grafici, u 4 kategorije. Ono što je jako dobro i pozitivno, da nemamo dokumente koji su prve dvije razine integracije, znači u simboličkoj integraciji i ograničenoj strateškoj integraciji, već imamo dokumente koji su u razvijenoj strateškoj integraciji i operativnoj integraciji i to još najviše u toj zadnjoj skupini, odnosno razini od 76 do 100%. Možemo vidjeti da se kod općine Sali najviše ističe ta strategija razvoja, kod grada Krka sektorski dokument koji je jako dobro integrirao NBS, a kod općine Pakoštane plan prilagodbe klimatskim promjenama. Općina Sveti Martin na Muri je nekako tu ostala zapostavljena, nešto manje, malo lošiji rezultati. Isto tako napravili smo statističku analizu pomoću neparametrijskog Krusa-Wallis testa koji nam je pokazao da nema značajne razlike između općina na razini kriterija, što znači da zapravo su svi dokumenti pokazuju homogen obrazac među općinama u integraciji NBS-a. No, napravili smo isto tako i test na razini svih kriterija i saznali smo da integracija NBS-a u analiziranim dokumentima nije ravnomjerno raspoređena, a sljedećim testovima smo zapravo saznali da su u funkcionalnoj i operacionalnoj dimenziji su jače razvijene, dok konceptualna integracija je nešto slabije pokriveno u dokumentima. Preskočit ću većinu slajdova, samo ću ovo što je kolegica iz statističke analize zapravo ovoga potvrditi malo jednostavnije možda, gdje je svakako jasno da učestalo ne koristi se eksplicite
pojam MBS-a, to je rješenje temeljnih na prirodi, ali se učestalo provede, svjesno ili nesvjesno, ne mogu sad to ocijeniti dok ne napravimo drugi dio analize, i da imamo vrlo zapravo dobru operacionalnu dimenziju koja se ne razlikuje značajno po općinama. Hoće reći da dok sam sad nabrala što se događa u nacionalnim dokumentima, u lokalnim dokumentima imamo puno bolju situaciju gdje što je noviji dokument, naravno imamo i puno veću integraciju MBS-a. Vrlo je to bitno da se operacionalizira kroz konkretne mjere. To nam je najbitnije. Zapravo lako što se koristi taj termin ili neki drugi, bitno nam je njihova operacionalizacija kroz konkretne mjere. Ono što su nekakvi temeljni izazovi, da se sve to zadržava često na razini pilot projekata, da su visoki početni troškovi i nesklonost zapravo implementaciji takvih većih projekata izvan fondova EU ako nije financirano, i da svakako nedostaje nedovoljno je poznavanje nature-based solutiona u fizičkom planiranju. To nismo napravili tijekom ove analize, nego dodatno smo još sagledali prostorne planove i tu nema ni riječi o tome, iako bi bilo iznimno korisno i važno. Neću se zadržavati na ovom slajdu, ali čisto da se zna, u Hrvatskoj se provodi osim ova 3 projekta i značajni broj drugih projekata koji se bave nature-based solutionima. Najviše vam mogu pričati o Nature for Tourism Climate Change, koji završavamo zapravo ove godine, gdje je Institut za turizam voditelj i gdje, osim što smo napravili klimatske akcijske planovi za odabrane destinacije, također implementiramo pomoću Natura i Adere barem jedno rješenje MBS, tako da smo sretni da imamo i neku operacionalizaciju. Arkadiju dobro znate, vi iz grada Zagreba, i neću na tome se zadržavati. Kratko, što bi mogli zapravo naprijediti samo? Mislim da je svakako nužna potreba za konkretizacijom. Učestalo se mjerima ne daju financijski parametri odgovornosti, to je nešto što je zapravo izostaje i nužno bi bilo dalje razrađivati. Predlažemo da se napravi nekakav model minimuma standarda što bi trebalo uključivati MBS-ovi, zapravo da bi se premostio jaz između te simboličke implementacije MBS-a i operativne integracije. Po mogućnosti bilo bi najkorisnije kada bi imali multifunkcionalno upravljanje, to je da upravo MBS-ovi budu u različitim sektorskim studijama, što za zdravstvo, gdje je jako presudno zapravo za well-being cjelokupne zajednice, što za turizam, što za prostorno planiranje i tako dalje. I konačno da imamo mjerenje učinka. U projektima mi imamo mjerenje učinka koje je vrlo kratkoročno. Dugoročno mjerenje učinka zapravo van ovih nekakvih tehničkih sfera izostaje u potpunosti, da bi mogli potvrditi zapravo važnost ovog koncepta. I zaključno, jako je bitno ovo prve sve iz EU politika i pilota koji se odvijaju do sistematske integracije u jedinice lokalne samouprave koje su najoperativnije zapravo tu i koje su nam najvažnije. Jer samo jačanje otpornosti gradova ovisi o premješćivanju jaza između strateških vizija i stvarne operativne stvarnosti na terenu. Tako da eto, toliko od nas. Ispričavam se zbog vremena. Niste bili loši samo koju minutu, ali imamo vremena još za koje pitanja ako ima, evo. Nema pitanja? Dobro, evo ima pitanje. Lana. Martina Vidaković, Zavod za prostorni razvoj Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Imam pitanje vezano za MBS, što ste spomenuli minimum standarda. Ja pretpostavljam da već postoje na EU razini neki dokumenti, neke države da su napravile neki minimum standarda. Pa, IUCN je zapravo kreator nature-based solutiona, njihove promocije i unutar Europske komisije i tako dalje. Oni su napravili da standarde koje se zapravo lako može preslikati u državne politike. Hvala. Još pitanja? Evo ima. I zapravo. Dijana Hršak, javna ustanova Zagorje zeleno. Da li imate podatak koliko su ta rješenja još uvijek samo dio nekih planova i samo na papiru, odnosno koliko su oni već ugrađeni i provode se? To je taj drugi istraživanje dio koji govorim, gdje za ove naše pilote sada provodimo intervjue da vidimo koliko su ono što je iz dokumenta napisano stvarno implementirano, tako da nemam podatak o postotku, ali znamo ono već što smo ispreliminarno da jedan dobar dio toga je već implementiran, samo što se ne zovu tako. Jednostavno ozelenjivanje, ulaganje u zelenu infrastrukturu se često poklapa sa ovog MBS solutionima. Evo još.
Ja bi se samo nastavila na ovaj spomenuti IUCN-ov standard. Mi kroz Resto River projekt koji provodimo zajedno sa WWF-om Adria, nedavno prije 2 tjedna smo imali radionicu na lokalnoj razini, Grad Zagreb, odnosno dionici iz samog grada i različitih ustanova i firmi Grada Zagreba su bili na radionici. Jedan od ključnih problema koji je identificiran i na lokalnoj razini je da ljudi različito razumijevaju šta je NBS. Pa onda imamo čak i neke smjernice i priručnike koji su napravljeni, koji recimo pod NBS stavljaju farbanje fasade u bijelo za smanjenje albeda, recimo. Da. I takve stvari, tako da je poprilično ispalo nam je na radionici i svi su se složili da je jedan od ključnih stvari da se negdje na nacionalnoj razini napravi nekakav minimum kriterija koje nešto da bi se zvalo NBS mora zadovoljiti. Slažem se. Evo 3 godine provodimo projekti među partnerima, IUCN je među njima, 10 zemalja još uvijek bude, je li ovo moj NBS, ili bi mogli to implementirati?